Pošto sam već 13 godina u sustavu, sad mi je rađe da ništa se ne događa. Prije sam čekao da zazvoni, ali više ne. I kad nema znaka za uzbunu, karlovački profesionalni vatrogasci si nađu posla. U protekle 3 godine organizirali su i sudjelovali na 3 hrvatska prvenstva u spašavanju i ugostili su ono svjetsko. Time nastavljaju zlatnu tradiciju Karlovačkog dobrovoljnog vatrogasnog društva koje slavi 155 godina. Kada je dobrovoljno vatrogasno društvo sudjelovalo po prvi puta na vatrogasnoj olimpijadi 1961. godine, osvojila zlatnu medalju. 3 godine kasnije ponovo zlatnu medalju da bi dobili domaćinstvo 1966. godine. Javna vatrogasna postrojba u Karlovcu postoji od 1971. Iz 52 operativna vatrogasca danas prolazi svoje zlatne trenutke. Na početku nismo shvatili da smo dobri, to je došlo kasnije nakon jako puno rada i treninga. Najveći uspjeh nam je bio, pobjedili smo u Dubaju na Dubai Rescue Challenge-u, zatim smo pobjedili u Češkoj na njihovom državnom prvenstvu i pobjedili smo u Austriji. I ove godine, to jest prošle, smo konačno osvojili i naše državno prvenstvo. Nije scenarij za poželjeti, ali u formi moraju biti, jer pokrivaju autocestu od Jastrebarskog do Bosiljeva. Silom prilike nas je obaveza interveniranja na toj dionici i nebrojene teške situacije i intervencije primorale da budemo ovako izvrsni. Pred njima je ovogodišnji World Rescue Challenge u Brazilu, pa i županijsko priznanje, dobra motivacija. Hvala lijepo svima koji su prepoznali naš rad i predložili nas i nominirali za ovu veliku nagradu.